Započela je 14. nacionalna kampanja Hrvatska volontira, koja je do sada okupila više od 42.000 volonterki i volontera koji su kroz 2857 volonterskih akcija na području cijele Hrvatske društvu poklonili 202.304 volonterska sata. Kampanja se održava u razdoblju od 22. do 25. svibnja, a priključila joj se i udruga Vukovarski leptirići. U Park Šumija Dica u Vukovaru u organizaciji udruge Vukovarskih leptirića održana je nacionalna kampanja Hrvatska volontira pod nazivom Osvijestimo važnost oprašivača. Donijeli smo odluku vezano malo za ekologiju i zaštitu okoliša, zato što uvijek smo mi ti koji zapravo primamo pomoć, pa evo odlučili smo da i mi nešto napravimo lijepo za svoj grad, za građane i naravno za našu planetu. Provjerili smo i koliko vukovarski leptirići znaju o oprašivačima. Oprašivači su leptiri, cvjetne muhe, bumbari, mravi, ose i pčele. Dobro, šta ste vi danas došli napraviti tu? Danas smo došli posaditi cvijeće. I što još? I napraviti hotel za kukce. A kukci su prema znanstvenicima u velikoj opasnosti. Iz udruge navode kako bi do 2050. godine, ako nastavimo ovako, mogli ostati bez proizvoda poput čokolade i kave. Opće je poznato da je naša klima, kompletna ekologija vrlo ugrožena. Svake godine proživljavamo različite promjene unutar prirode, između ostalog oprašivači ih također osjećaju. Što oprašivači više izumiru, manje su šanse da će zapravo širiti sjeme na naše područje. Sa smanjenim sjemenom dobivamo smanjene plodove i time naša zajednica postaje ugrožena. A ugrožena su skoro postala djeca iz udruge, s obzirom da ih je u radu zatekao veliki pljusak. No ipak, rad su zamijenili druženjem i bojanjem na suhom. I iz udruge su na posljedku pozvali sve na oprez i sudjelovanje u ovakvim akcijama. Ovim putem pozivamo sve naše vrtiće i škole, naravno gradove, općine da nam se pridruže i da u urbanom naselju stvaraju ovakve pčelinje paše. A nastave li udruge, škole i gradovi slijediti primjer vukovarskih leptirića za oprašivače i naš planet, zasigurno ne moramo strahovati.